Hvala Zoltane, evo sve vas lijepo pozdravljam, kao što rekao Zoltan, vezano za zakon o područjima izbornih jedinica. Dakle, ja ću samo uvodno kratko kronologiju ovoga pojasniti, čisto, mada ja sam svjestan toga da svi ste to pratili, svi dobro znate. Dakle, obzirom da je u veljači Ustavni sud donio odluku kako postojeći zakon koji je bio na snazi nije više u skladu s Ustavom, obzirom da je člankom 45 Ustava propisano da bi svaki glas građanke i građana ove zemlje trebao imati neku težinu, obzirom na onaj nesrazmjer po izbornim jedinicama, došlo se do saznanja da više nije u skladu s tom odredbom, dakle članka 45 Ustava, i krenulo se u izmjene dopune predmetnog zakona. Vlada je 31. kolovoza na sjednici usvojila predmetni zakon, on je upućen u Hrvatski sabor, prošao je dva čitanja, dakle dvije rasprave u Hrvatskom saboru, u konačnici 28. rujna ovdje u Hrvatskom saboru isti je usvojen. Ono što je bitno radi hrvatske javnosti, dakle, nakon što je usvojen u Hrvatskom saboru, u nekoliko navrata od strane, dakle, Vlade Republike Hrvatske o tome i o važnosti potpisa i proglašenja u konačnici predmetnog zakona bili obaviješten, dakle, savjetnik predsjednika Republike Hrvatske. Ono što posebno želim naglasiti, radi se o datumu 30. rujna, što je, dakle, prije roka od 1. listopada kada je trebao stupiti na snagu novi zakon. Dakle, ovaj postojeći je valjao do 30. rujna u ponoć, nakon toga treba stupiti novi zakon na snagu. Prema tome, 30. rujna u dva navrata obavješteni su o tome i gospodin Suton i gospodin Orsat Miljenić, dakle, od strane Vlade Republike Hrvatske, kako bi ukazali na važnost, odnosno da obrate pozornost na važnost donošenja tog zakona, ako je slučajno promaklo u uredu predsjednika da je taj zakon od važnosti, odnosno da ističe rok za potpis i proglašenje tog zakona. Prema tome, netočno je da je netko na to zaboravio ili nije obratio pozornost. Ja bih skrenuo isto tako pažnju na još nekoliko stvari. Ovo nije prvi puta da bi bila situacija da predsjednik Republike Hrvatske isti dan kada je, recimo, neki zakon ovdje u Hrvatskom saboru donesen, kada je potpisan od strane predsjednika sabora i upućen predsjedniku Republike Hrvatske na potpis i proglašenje, da smo imali takvu situaciju. Ja ću spomenuti, dakle, nekoliko primjera. Primjerice, zakon o dopuni zakona o pravosudnoj suradnji u kaznenim stvarima s državama članicama Europske unije. Dakle, to je jedan od zakona koji je isti, dakle, dan donesen, proglašen, objavljen, a stupanje na snagu, dakle, bilo je predviđeno dan kasnije. Dakle, isti dan je predsjednik Republike Hrvatske to napravio. Isti slučaj imali smo i sa zakonom o socijalnoj skrbi, a isti slučaj smo imali s još jednim zakonom. Dakle, u svim tim slučajevima predsjednik Republike Hrvatske našao je vremena da isti dan kada je on ovoga donijet u Hrvatskom saboru, da ga i potpiše, odnosno da zakon bude proglašen, kako bi zakon mogao stupiti na snagu. Ovo što se dogodilo sa ovim prijedlogom zakona koji je trebao stupiti na snagu 1. listopada i način na koji je to izašlo, zapravo na neki način kako je to oporba iznijela kao neko veliko otkriće, pokazuje, a to možemo pogledati po narativu onoga što je govorila i kolegica Selak Raspudić i ono što je jučer došlo kao priopćenje iz ureda predsjednika, da je narativ isti i vrlo jasno pokazuje spregu, dakle, Mosta zajedno sa predsjednikom Republike Hrvatske. I ono što je jučer bilo rečeno da netko radi na mig, da neće netko raditi na mig vlade, zapravo se ovdje vidi da očito netko Most ili radi na mig predsjednika Republike Hrvatske ili predsjednik Republike Hrvatske radi na mig Mosta. Prema tome, vrlo jasno su se prokazali jučer upravo na ovom primjeru i drago mi je da hrvatska javnost ima priliku to vidjeti. Vrlo je neobično da kolegica Selak Raspudić, koja jest jedna vrijedna zastupnica, tako revno sada prati, inače prati, dakle, i objavu i stupanje na snagu svih zakona u Hrvatskom saboru. Ja sam siguran da ona i čita Narodne novine i eto, baš je ona to primijetila. Dakle, to je još jedna notorna neistina. Na to pokazuje činjenica da je utorak na vladajućoj koaliciji bilo upravo razgovor o ovoj situaciji, odnosno situaciji da smo 28. rujna u Hrvatskom saboru usvojili ovaj zakon, odnosno donijeli ovaj zakon, a da je rok od 1. listopada istekao. Isto tako, naglašavam činjenicu da je 30. rujna ured predsjednika u dva navrata od dvije osobe od strane vlade bila ukazana pozornost na činjenicu da je važno da se zakon potpiše kako bi bio proglašen i stupio na snagu. Unatoč tome, do toga nije došlo. Našli smo se situaciji koje jesmo, ali isto tako našli smo se situaciji da se Most
i dio oporbe koja se sada prekrpao Mostu na ovom narativu zapravo do kraja prokazao i prokazao koliko su zapravo u svojoj politici destruktivni, to je ono što cijelo vrijeme govorimo. Dakle, ovo su njihove teme, ovo su njihove smicalice i tu pokušavaju napraviti neki problem, odnosno cijelo vrijeme rade na tome ne da se neka stvar riješi, nego pokušati kako bi nešto mogli zakomplicirati. Međutim, to se neće desiti, vlada će naravno usvojiti, odnosno donijeti novi prijedlog zakona, on će biti upućen u raspravu Hrvatski sabor, mi ćemo ga ovdje usvojiti i zakon će biti na snazi. Eto, toliko od mene. Ako može samo pitanje, mislim, neosporno jeste da po Ustavu predsjednik ima 8 dana. Zašto ste se doveli u tu situaciju da ovisite o njegovoj dobroj volji, pogotovo znamo svi kakav osobni karakter on ima i da često puta nije, da tako kažemo, i dobre Dakle, spomenuli ste osebujan karakter, to je malo ja bih rekao opasno kada država ovisi o osebujnom karakteru nekoga. Dakle, ja pretpostavljam da svi živimo u zemlji u kojoj bi pogotovo predsjednik Republike Hrvatske, a to je njegova ustavna ovlast, dakle ako se ne varam članka 89, da vodi računa o usklađenom djelovanju svih tijela državne vlasti. Ja želim vjerovati da predsjednik države doista se drži svojih ustavnih ovlasti i da na taj način djeluje. Ja sam zato namjerno spomenuo ova tri primjera zakona koji su bili isti dan ovdje u Hrvatskom saboru donijeti, dakle izglasani, i isti dan ih je predsjednik Republike Hrvatske potpisao. I zakon o socijalnoj skrbi, i ovaj zakon o pravosudnoj suradnji u kaznenim stvarima s državama članicama Europske unije, koji ako baš hoćemo, ne želim jedan zakon minorizirati, ali ako ga usporedimo sa zakonom koji je zapravo išao u izmjene zbog toga što je Ustavni sud rekao da nešto nije u skladu s Ustavom i gdje nam je svima u interesu da krenemo u izbornu utakmicu sa zakonom koji je u skladu s Ustavom, predsjednik države nije zainteresiran, ne znam što drugo reći. Dakle, ovdje se ne radi o nekoj nepažnji, jer je na tu nepažnju bio upozoren 30. rujna u dva navrata. Dakle, i gospodin Suton, dakle u njegovom uredu, i gospodin Orsat Miljanić. Prema tome, ja doista ne vidim na koji način ekskulpirati predsjednika države ili ekskulpirati Most koji očito uživa sada u ovoj situaciji. Je li bilo ružno da se sve dovede u cajtnot? Ali ja ne vidim koji je tu, gdje je tu cajtnot. Kažem, 31. kolovoza usvojen, odnosno na sjednici vlade je bio usvojen, poslan je u Hrvatski sabor, raspravljen u dva čitanja, 28. rujna smo ga usvojili, prema tome predsjednik države imao 3 dana da ga potpiše. Ako je to napravio u nekim drugim slučajevima kod nekih zakona koji doista ne možemo uspoređivati s ovim zakonom, ne vidim opravdanje, obzirom da je bio u Republici Hrvatskoj i bio u Zagrebu što više, da nije to mogao potpisati, osim da se radi o izričitoj opstrukciji. Ja ne vidim drugog obrazloženja za ovu situaciju i ne mislim da je bio ikakvi cajtnot. Vidjeli smo i jučer i danas da oporba zapravo zastupa potpuno suprotna stajališta od vaših. Oni kažu da je HDZ taj koji se uhvatio u Mišolovu vlastite nesposobnosti i da zapravo napadima na oporbu želi tu svoju nesposobnost prikriti. Dakle, ja ponovno mogu i pitati oporbu gdje je tu bilo kakva, ako baš hoćemo, krivnja ili vlade ili vladajuće većine. Dakle, vlada je svoj posao napravila i stručna skupina koja je radila u ministarstvu na prijedlogu zakona na vrijeme, došla je na vladu, 31. kolovoza usvojen, došao je u Hrvatski sabor, prošao sve nadležne odbore, matični odbor, dakle sva radna tijela gdje je trebao biti, došao u Hrvatski sabor 28. rujna, unatoč njihovom protivljenju, je ovdje usvojen sa potrebnom većinom glasova. Prema tome, tu odgovornost vlade, vladajuća većina završava. Nakon toga kreće, možemo tako reći, odgovornost jednoga drugoga, a to je predsjednik Republike Hrvatske koji je bio upoznat s time, dakle ponavljam, 30. rujna, u dva navrata ured predsjednika obaviješten i skrenuta je pozornost, obzirom da još nije potpisao, da obzirom da 1. listopada zakon mora stupiti na snagu, da se ukazuje pozornost na to da isti potpiše. Prema tome, nema tu nikakve odgovornosti vlade, niti vladajuće većine, već se radi i da mi nismo znali, zato ponavljam, utorak je upravo raspravljeno o ovome i na vladajućoj koaliciji, dakle mi smo bili toga svjesni, ali smo čekali ko će biti taj i prokazati se da je zapravo u dosluku s predsjednikom Milanovićem. Pokazalo se da je prvi strčao Most, ko što obično, gle čuda, Most ima zapravo isti narativ kao i predsjednik države. To jasno pokazuje njihovu spregu i zato kažem, jasno razlikujemo oni koji u ovoj državi žele doista raditi i oni koji se bave ovakvim smicalicama. Dakle, oni sada uživaju ovom performansu, uživat će još nekoliko dana dok ponovno nećemo u Hrvatskom saboru raspravljati
dakle ponovno o zakonu o područjima izbornih jedinicama, ali su za neki način dali prostor da upravo pokažemo na to čime se oni obavljaju, da ukažemo još jedanput na njihovu destruktivnost, na njihovu demagogiju. I možda nije niti loše da hrvatski građani vide koja je razlika između onih, između vlade, vladajuće većine i oporbe koje se bave ovakvim situacijama, uostalom i vi se morate baviti ovome zbog toga što se oporba ovako ponaša. Jesmo li mi sada u mini ustavne krizi kako to tumači dio oporbe i druga stvar, hoćete li tražiti opoziv predsjednika Milanovića kako to dio njih predlaže sada? Dakle, što se tiče mini ustavne krize, drago mi da ste to spomenuli, ali upravo je to ono što su oni jedva čekali, sada mogu ovdje izaći i govoriti, to nije prvi put da govore o ustavnoj krizi, sjetimo se slučaja oko izbora predsjednika Vrhovnog suda, dakle u niz drugih slučajeva gdje su oni čekali nešto malo, neku situaciju da mogu ovdje izaći za govornicu i govoriti o ustavnoj krizi, dakle nema nikakve ustavne krize, mi u ovom trenutku nismo u nikakvom izbornom ciklusu, u ovih 15-20 dana do usvajanja zakona koji će biti ispanjen obzirom na ovaj rok, neće se ništa dogoditi. Prema tome nema nikakve ustavne krize, očito jedino u glavama oporbe koja bi zaziva cijelo vrijeme neku ustavnu krizu. Prema tome nema nikakve ustavne krize. Pa ono kako je propisano i zakonom, ako se ne varam, po postotku prihoda koji je eventualno mogao biti tamo na neki način prihodovan, smatram da ne želim prosuđivati i zapravo uzimati se neko pravo da tumačim i ulazim u ovlasti agencije. Prema tome, ja smatram da svatko i da je ovaj primjer i onaj primjer koji smo imali prije sa B2 kapitalom jasno pokazuje da institucije, kada govorimo o zaštiti osobnih podataka, rade svoj posao i ja se nadam da će i ova kazna, kažem, neću taj iznos uopće prosuđivati, biti na neki način preventivna i biti jasno upozorenje za sve one koji krše zapravo GDPR-u, odnosno uredbu GDPR-u, da takve stvari više ne rade i da građani po tom pitanju mogu biti sigurno puno sigurniji. Mislite na agencije kako su postupile? Apsolutno da. Apsolutno da, pogotovo imajući u vidu da imamo ustrojen, dakle, i pozitivne propise koje upravo bi trebale štititi, dakle, osobne podatke naših građana i da unatoč tome, eto, ima određenih agencija koje se toga ne drže, ali zato postoje institucije Hrvatske države koje to preveniraju i adekvatno kazne. Ne postoji nikakvi rat, ne postoji nikakvo prebacivanje odgovornosti. Mislim da u ovom trenutku najbitnije da se sanira ono što je nažalost izazvano tim požarom, a ja sam siguran da će nadležna tijela u konačnici utvrditi i tko je odgovoran za požar. Dakle, nikakvih ovoga prebacivanja odgovornosti ne mogu. Hvala. Hvala lijepo.